Nalazimo se u glavnom gradu države Kansas, Topeka. Inače nije veliki grad, možda jedno 50, 60, 70 hiljada stanovnika. Nema tu nekih visokih zgrada, kao recimo po Evropi. Najviša zgrada je možda jedno 5-6 katova, obično su poslovne. Oni koji su volili kaubojske filmove znaju gdje je Topeka i čuli su za Topeku. A oni koji su volili rock and roll iz Topeke je na neki način grupa Kansas, rock and roll grupa Kansas, i onaj koji se sjeća njihovog hita Dust in the Wind i još jedna druga pjesma Carry on my wayward son, tako nekako. A oni koji su volili grupu Kansas, evo, da ih malo posjetimo. Ovo je jedna lokalna cesta koja vodi za zračnu luku, ovdje zračna luka u kombinaciji civilne i vojne. Sad je jutro 9:30, malo je pohladno, snijeg je pao. Vrlo se rijetko može vidjeti pješaka, evo jedan ovdje s desne strane. U Americi u biti nema pješaka. Evo trenutno i cijene goriva u Americi. Za benzin za 4 litra morate platiti $2.88, a za dizel $4.20 za 4 litra, ali poskupo je ovdje inače na drugim ovim crpkama puno jeftinije. S lijeve strane je fabrika Frito-Lay, Koli, Chips. Ovdje se osjeti miris prženja krompira. Ne znam, mislim da je jedna od glavnih kancelarija Google-a isto u Topeci. Ne znam, nisam siguran, ali mislim tako nekako. Inače, što znači glavni grad u Americi? On naravno nije nikad najveći, ali tu se odvijaju svi poslovi koji su vezani za administraciju. Registraciju kamiona, vozila, ne znam, nija poreskih nekih fazona. Uglavnom nije to u onom našem fazonu, ako je glavni grad mora biti najveći, ko najljepši i tako dalje. Ovdje je to sasvim druga priča. I ne razvija se iz fonda države Kansas, već se razvija kao svaki grad u Americi. Iz osobnih fondova. Znači nema ono kod nas što je bilo ranije praktično. Glavni grad pa sve pare u taj glavni grad. Ne, ovdje je svaki grad za sebe i to je ono što bi trebalo biti i u BiH. I ostalim onim državama tamo. Čekamo strelicu zelenu u lijevo. Inače u Americi je dozvoljeno na crveno svjetlo da se skreće u desno. Naravno ako nikog ne ometate, lijevo nije dozvoljeno. Lijevo znači morate čekati zeleni signal. Evo, tako da... Nećemo za Kansas City. Znači ne mogu lijevo.
ste unutar grada. Ovo je vodotoranj ako vidite ovdje. I tako. Ćao.